Ne gubi ih nikad iz očiju, pohrani ih usred srca svoga, jer su život onima koji ih nalazi, ozdravljenje svemu tijelu njihovu. I zaista je Božja riječ ozdravljenje za cijelo naše tijelo. Božja riječ je medicina. Božja riječ u sebi nosi onaj melem za duh, dušu i tijelo, ali ukoliko ne obratimo pozornost na njegovu riječ, onda ćemo biti uskraćeni za ono što nam ta riječ daje. I Bože, ovoga jutra molim te za tu pozornost. Molim te da uistinu naš sluh bude probijen, tako da možemo čuti riječ tvoju u svojoj situaciji, u svojim okolnostima, u svojim previranjima, u svojim olujama. Mi jednostavno želimo čuti riječ tvoju koja govori, riječ tvoju koja komunicira, riječ tvoju koja liječi, riječ tvoju koja čini, koja stvara. U Isusovom imenu otvori nas za svoju riječ. I neka nas tvoja riječ uvede u 2008. godinu. U Isusovom imenu. Amen. Ja sam ovu poruku nazvao, govorit ću o limbo stanju. Objasnit ću kako je to stanje, limbo stanje. To je latinska riječ limbus. U katoličkoj teologiji ta se riječ koristi za čistilište ili označava predpakao. Limbus je u stvari predpakao. Ja želim govoriti o predpaklu ovoga jutra, ali prije nego što uopće dođemo do limbo stanja, želim govoriti neke druge stvari koje će nam pojasniti kontekst, da u stvari razumijemo šta je to limbo stanje, zašto smo mi uopće zaglavili limbo stanje i kako mi možemo izaći iz limbo stanja. Amen. Dakle, živimo u svijetu informacija, ništa novo. Ljudi dnevno razmijene međusobno milijarde informacija. Milijarde informacija. Vjerovali ili ne, ali ono što pokreće svijet su informacije. Logos ili riječ. Riječ je u isto vrijeme informacija. Ono što zaustavlja svijet je informacija. Ono što određuje i usmjeruje svijet ili određuje kurs plovidbe su informacije. Recimo, pogrešne informacije mogu gurnuti svijet u mržnju, stradanje, u rat. Dobre informacije mogu donesti mir. Ali informacija je u svakom slučaju ono oko čega se sve vrti. Postoji bujica informacije i to je nevjerojatno. Današnji svijet je umrežen upravo kroz informacije. Za nas obične ljude dovoljno upali kompjuter, odeš na Google i klikneš na temu koju želiš istražiti, pritisneš enter i dobar tek. Uživaj u svemu što te zanima. Sve što te zanima imaš na jednom mjestu. Što nije to nevjerojatno? Da smo svi mi u stvari umreženi kroz informaciju. Međutim, živjeti u uvjerenju da je informacija sve što ti trebaš je zamka. To je zamka. Neobična zamka. To je zamka iza koje stoji duhovna, duševna i fizička smrt. Živjeti u uvjerenju da je informacija sve što ti trebaš. I mnogi ljudi su upali u ovu zamku i mnogi ljudi koji danas sjede ovdje nisu svjesni da su u stvari već upali u tu zamku jer vjeruju da je informacija sve što ja trebam. To je to takozvano limbo stanje o kojem ću kasnije nešto više govoriti, ali dozvolite da ovo objasnim. Ljudi posjeduju informaciju i misle, ja znam i to mi je dovoljno. Oni uopće nisu prošli kroz to što oni znaju. Oni uopće nisu iskusili to što oni znaju. Oni nikad nisu bili tamo, ali oni znaju i to im je dovoljno. Nevjerojatno. Danas kada pitaš ljude o svemu, oni imaju neko svoje mišljenje, a da nikad tamo nisu bili, da nikad to nisu probali. Pazite, oni imaju svoje mišljenje, oni su čvrsto uvjereni u svoje mišljenje. Mi smo prepametni. A da nikad na određenim mjestima nismo bili, nikad kroz neke stvari nismo prošli, ali zamislite, imamo informaciju i mislimo, da, ja to znam, da, kužim o čemu govoriš. Nevjerojatno. Rijetki su ljudi koji će ti danas reći, oprosti, ali ja ništa ne znam o tome. Ja uopće ne mogu sresti takve ljude danas. Koji će ti reći, oprosti, ali stvarno, baš ne znam ništa o tome. Jer mi sve znamo o svemu.
Ok, prije svega, trebamo razumjeti da je informacija sredstvo, a ne cilj. Okreni se svom susjedu, samo reci samo to, informacija je sredstvo, a ne cilj. Ok. Informacija, samo to sam rekao, baš sam zato i naglasio, jer ja znam da vi uvijek nadodajete. Da, ne treba nadodavati. Informacija je sredstvo, ne cilj. Informacija nije ništa drugo nego trag koji čovjek treba slijediti. Informacija ti nudi razne opcije. Ona ti nudi mogućnosti i otvara ti prilike. Da nešto dobiješ, da nešto uzmeš, da nešto ostvariš, da nešto postigneš, ali ti sama informacija to nešto ne može dati. Ona ti samo otvara priliku. A ti si onaj koji to moraš uzeti. Jedan je mudrac rekao, informacija ti je poput vratara. Ona ti otvori vrata, ali ti si jedini koji možeš zakoračiti i prijeći prag. Informacija je ključ u tvojim rukama. Dakle, smisao informacije. Koji je smisao informacije? Da ti otkrije mogućnost koja postoji i da te zaintrigira. Halo, gledajte me ovdje svi zajedno, ovo je jako važno. A reći vam zašto je važno? Zato što većina ovdje ljudi živi u limbo stanju. Baš zato je važno da ovo slušate. Informacija ti otkriva mogućnost koja postoji i informacija te poškakne. Ona te zaintrigira i tu je kraj. Ostalo moraš sam. Informacija ne može preuzeti tvoju odgovornost. Ti si onaj koji moraš stvari uzeti u svoje ruke. Ona ne može odraditi posao za tebe. Dakle, velika prijevara duhovne, duševne i fizičke smrti započinje u našem umu. Ja znam i to mi je dovoljno. Nije. Zašto? Zato što informacija iziskuje tvoju reakciju, tvoju odgovornost, tvoj pokret, tvoje djelovanje. Ako neko dođe kod tebi i kaže ovo je vino, ti nećeš zateturati od riječi vino. Jer te informacija ne čini pijanim. Amen. Ti moraš popiti vino da bi bio pijan. Kako sam pametan. I to dosta. Poslije ću doći na poantu onoga što želim reći. Kad odeš kod doktora i onda ti doktor da informaciju o tome od čega boluješ i on ti da informaciju o tome koji lijek trebaš koristiti da ozdraviš. Ali te ta informacija ne ozdravlja, nego ti slijediš trag informacije. Odlaziš u ljekarnu, podižeš lijek, uzimaš ga prema uputama i to je ono što te ozdravlja. Ali ti informacija nudi priliku. Informacija ti otvara vrata. Informacija ti daje mogućnost, ali te informacija ne ozdravlja. Sama informacija te ne ozdravlja. Ona samo otvara vrata i pruža priliku. Vidjet ćete koliko je važno da to razumijemo. Posao. Ako ti neko dođe i kaže, u ovoj firmi primaju i zapošljavaju ljude, nazovi, ja sam rekao da ćeš nazvati danas poslijepodne. A posao je, boli glava, super. I sutra dan se mi sretnemo. I ja te pitam, šta je bilo? Čoveče, znaš koju priliku sam imao jučer? Imao sam nevjerojatnu priliku, posao prva liga. I šta si napravio? Pa nisam nazvao. Pa nisam bio tamo. Pa čovječe, šta nisi nazvao? Pa nazvao sam drugi dan. I šta su ti rekli? Pa neko je zvao prije mene. Kako se to zove? To se zove neodgovornost. A znate šta je neodgovornost? Neodgovornost je kad nema odgovora tamo gdje se od nas očekuje odgovor. Tamo gdje se od nas traži odgovor. I ako tako sretneš ljude kojima preporučiš neki posao i oni ne nazovu, pa im opet preporučiš neki posao, pa oni ne nazovu, znate šta će se desiti treći put? Ti više toj osobi nećeš preporučiti nikakav posao. Jer ta osoba nije dostojna da ima taj posao. Nego ćeš preporučiti nekom drugom taj posao koji je odgovoran i ko će reagirati na informaciju. Upravo o tome se radi. Današnja generacija je neodgovorna.
Pa svi nešto od mene traže. Ma ko šta traži od tebe? Pa to je priroda ljudskih odnosa. Pa ti tražiš. Pa ti tražiš odgovornost ljudi koji te okružuju, koji s tobom žive. I normalno i prirodno se od tebe traži odgovornost. Reagirati na informaciju. Nije dovoljno reći ja znam. Informacija o zaposlenju, o mogućnosti zaposlenja ne daje ti posao. Nego te informacije treba pokrenuti, ti trebaš istražiti i uzeti taj posao. Ne smijemo manjiti vrijednost informacije, ali moramo razumjeti da informacija nije sve što mi trebamo. Informacija je vrlo skupocjena. Informacija je vrlo dragocjena. Recimo, pogledajte samo koliko košta ili koliko se plaća jedna informacija kad je u pitanju tvoje zdravlje. Kad je u pitanju tvoje zdravlje, kad je tvoj život ugrožen, znate vi kako je skupocjena i dragocjena samo jedna informacija. Onda, na primjer, u biznisu, kako se tu plaćaju informacije, ne biste vjerovali. A u ratu, koliko vrijedi informacije? U ratu. Recimo, zašto Šaul nije uspio pronaći Davida? Zato što mu Bog nikad nije dao informaciju o tome gdje se David nalazi. I čak je Šaul viknuo jednom priliku, pa zar nikog nema da mi otkrije, da mi da informaciju gdje se David skriva? I zato što nije imao informaciju, nije imao mogućnost da pronađe Davida i nije imao mogućnost da eliminira Davida. David je u isto vrijeme čekao u pustinji da mu ljudi donesu informaciju o kretanjima Šaulove vojske kako bi mogao izbjeći Šaula i spasi život. Informacija. Ali i reakcija na informaciju. Pavao je bio u zatvoru i nekomu je dojavio informaciju. Sutra kad te budu vodili na sud, Židovi su ti spremili zasjedu. Aha, super, baš mi je drago da to znam. I sad David izlazi van iz zatvora, Pavao, i zasjeda, zaskoče ga ljudi. Haha, znao sam da ćete biti tu. Super, i sad ćemo te kopnuti. Ne. Šta je napravio Pavao? Odmah išao kod upravitelja zatvora, spremili su mi zasjedu, i tako je izbjegao ono što ga je očekivalo na putu. Nije dovoljno znati, potrebno je reagirati na informaciju, biti odgovoran prema informaciji. Ne znam koliko bi to mogao naglasiti. Josip je primio uputu od Boga. Uzmi Isusa dok je bio mali i bježi jer će Herod tražiti da ga ubije. Mogao Josip sjeti kući, ulazi Herodove vojnici. Znao sam da ćete doći. Bog mi je rekao, ok, hop, i ubili bi dijete. Nego je reagirao na informaciju. Herod će doći, ubit će dijete, hop, i tuta. Pobjegao je. Kad su Petru dojavili da je grob prazan, da nema Isusa, šta je Petar napravio? Sad znamo, ne. Nego se digo i otrčio na grob, da se uvjeri da je grob prazan. Vidite kako informacija pokreće ljude. Kako informacija iziskuje reakciju. Zakej, koliko da ste čitali o Zakeju? On je čuo da Isus dolazi u njegov grad. I on je poželio susresti Isusa. I šta je imao od toga? Ništa. Sve dok nije odlučio stati Isusu na put. Znao je da će Isus tuda proći, pa mu je stao na put. Informacija da Isus dolazi ne znači da ćeš susresti Isusa. Moraš pokrenuti u susret. Onda recimo vi znate kad čitate Novi Zavjet da su u mnogim gradovima i selima ljudi čuli da Isus može ozdraviti od svake bolesti. Ali kad su čuli i primili informaciju da Isus iscijeljuje, niti jedan od njih nije bio iscijeljen. Niti jedan. Sve dok se nisu ustali i krenuli u susret Isusu. Sad će neko reći, pa to je tako normalno što ti pričaš. Pa zašto onda mi tako normalno i ne ponašamo? Ako je to tako normalno. Mi sve znamo, ljudi. Ali mi 99% toga uopće nismo iskusili. Svi koji su htjeli iskusiti i doživjeti, ovo ću ponoviti, reagirali su na informaciju. Bili su odgovorni prema onome što su čuli. To je suština duhovne realnosti. Jakov i Ezav je živio sa informacijom. Da, ja sam blagoslovljen. Da, ja sam prvorođen.